Ja sada blok vijesti iz komšiluka. Evo što javlja naše srpsko dopisništvo. Udarna vijest ondje je kako je Aleksandar Vučić obišao sajam oružja i vojnu opremu u Abu Dabiju, gdje je najavio povećanje budžeta za vojsku i kupnju još 200 lakih, teških oklopnih vozila i dronova. E, tu je priliku, kad je riječ o dronovima, vidio i vlasnik Pink televizije Željko Mitrović, koji u međuvremenu postoji proizvođač oružja, to jest dronova naoružanih granatama. Mitrović je do neki dan ratovao, čuli ste već, s bakom Prasetom, a sad bi, eto, ratovao za Srbiju. Naravno, ako mu se plati. Pa kad je Vučić zastao kod Mitrovićevog štanda u Abu Dabiju, ovo je održao vjerojatno najbolju prodajnu prezentaciju ikad. Našmrkan do bola, Mitrović je pred Vučićem mahao granatama i pokazivao mu kako može prošvercati drona u avionu. Dođite ovdje da provedite. Time sad završen, precizan 100%, pritisnite na crveno dugme. Pritisnite ovdje na crveno dugme da vidite kako automatizacija sad funkcioniše. Ne pritiskam ja, Željko, ništa pritisniti. Evo ga, vidite kako. Prva, daj mi daljinski. Evo ga tamo, tu je. Razvili smo i savršen daljinski koji zadovoljava sve vojne standarde na kome se sve vidi. Također stabilizatora za machine gun. Evo da pogledate, uzmite slovo. To je ista mina za vojnom. Kamikaze. Imaju metanje GPS, onda je vodiš kao nevođeno. Nakon ovog spektakularnog kokainskog sales pitcha, Vučić je obišao i hrvatski štand oružja. Naime, naši izlagače ondje nisu posjetili ni hrvatski premijer, ni hrvatski predsjednik, ni itko iz Hrvatske, ali ajde, bar ih eto obišao srpski predsjednik. Vjerojatno su ga ovi iz Hrvatske zamolili da kad je već tamo u istom trošku obiđe i naše. Hrvatska industrija odlično. Dobar dan, srećan rad. Oni su šoku su Hrvati što sam im se javio. Imaju odličnu vojsku, imaju odličnu odrombenu industriju. Ja poštujem to. Mi malo bolje. Ostali su zatečeni totalno. A, vidjeli ste kako se to radi. Dakle, čovjek je slučajno prošao kraj hrvatskog štanda i u prolaz onako šerenski mahnuo. Ovi ga naši vjerojatno prvi mah nisu ni skužili, ali uz asistenciju srpskih novinara. Od toga je ispao Vučićev triumfalni pohod. Ni Napoleon mu nije ravan. Hej, Hrvati su, čuli ste, ostali šokirani, zatečeni. Tako su izgledali naslovnice u Srbiji. Šokirani, zatečeni Hrvati. U najmanju ruku kao da je Vučić izvršio desant na Palakružu. E, to su novinari i mediji kako je bi htio naš premijer. Da ga slave i da mu se dive, a ne ga stalno maltretiraju s kojekakvim SMS-ovima i aferama koje nisu u interesu javnosti. Osim Vučićevog pohoda na hrvatski štand, druga najvažnija vijest u Srbiji ovog tjedna je da su Miki i Giba promijenili spol. Miki i Giba Vasić, sjetite se, prije 7-8 godina su bili zvijezde RTL-ovog Big Brothera. Big, Big Brother, di je naš veliki brat. I evo, 7 godina kasnije, Miki i Giba Vasić se sad zovu Ivana i Ana Nikolić. To je potpuno paralizovalo Srbiju, kaže naša dopisnica iz Beograda. Vijest je odjeknula kao bomba, javljaju portali, traže se izjave očevidaca. Majka je isključila telefon, a otac je završio u bolnici. Sad nam ostaje samo da vidimo kako će Miki i Giba, to jest Ivana i Ana, proći u Zambiji. Valjda bolje nego ovi naši. Od važnijih vijesti iz komšiluka, evo i naslovnice časopise Žena, koji javlja kako je majmun na slaninjadi u Kačarevu našamarao Zorana.